Karabatić, Karabatić sam. I da vidimo. Francuzi traže i strožu kaznu, ništa Česi, nego samo 9 metara. Ovo je sad Crna napravio kao iskusan igrač. Pao, zatražio brisanje, što je dobro. Prvo da se obrana posloži, da se malo odmorimo, a na kraju krajeva izgleda da Francuzi imaju onako malo duži napad, što uz jedan, dva faula može natjerati suce da podignu ruku i signaliziraju pasivan napad. 21-19, zadnja četvrtina utakmice u tijeku. Min, Mem. Još jednom Karabatić i bit će dvije minute. Biće dvije minute, hoće se tamo obračunati Mem i njemu bi trebalo pokazati dvije minute. Srna ne da na sebe, ne daju ni naši da se netko približi Srni. I da vidimo kako će to suci sada raščistiti. Nisam siguran da je baš tako strašno bilo, vjerojatno je za isključenje, ali ne za reakciju Mema. Evo tog trenutka još jednom, zamahnuo je rukom Srna, drugom je tu malo po vratu dobio Karabatić, ali ništa tako dramatično nije napravio Zvonimir Srna. Traže naši da je ovdje morala biti kazna i za Francuze. Da vidimo, još uvijek traje taj prekid. Kao da ni Česi nisu sigurni što se sve ovdje događalo. Mi imamo 4 igrača u polju, fali nam još jedan igrač u obrani. Pomutnja u areni u Segedu. Delegat i češki suci u razgovoru. Da vidimo što će se odlučiti ovdje. Ipak još jedno isključenje, još jedno isključenje. Evo sada i potvrde toga, zato je ta konfuzija ovdje bila. Kako teška situacija. Ostali smo samo sa četvoricom u polju. Još uvijek odoljevamo ovdje. Dobro Mandić, čvrsto, ali prečvrsto, kažu suci. I sada Karabatić. Sada Karabatić traži obračun tamo, lete boce. Ovo je ružno, ovo je ružno. Zašto ovo rade ljudi na tribinama? To je nevjerojatno. To je nevjerojatno da ovako Karabatić kao iskusan igrač može intervenirati, reagirati nakon prekršaja i zakuhati ovako, zatvoriti atmosferu. Činjenica da je bio nenamjerno faul direktno u glavu i suci idu gledati snimak. Dvoume se između isključenja, dvije minute i crvenog kartona. Vidjet ćemo, malo smo izgubili živce ovdje. Mandić je imao dobru namjeru, ali je preagresivno ušao taj duel. Tamo je došao Gerard sada pod tribinu gdje su pale dvije čaše, smočile su podlogu. Evo tog trenutka još jednom. Desna ruka po glavi, točno u bradu, da. Sve čisto što se toga tiče, prekršaj je grub, tu nema dvojbe. Preoštro je ušao Mandić i da vidimo konačnu odluku sudaca ovdje. Crveni karton. Crveni karton i plavi, još gore, još gore.